pretencijozna? Ne volim tu riječ ponos, jer je onak, jako je pretencijozna, inače spada među jedan od sedam grijeha. Gordost i pretjeran ponos nije baš, kako da kažem, nije produktivna i nije dobra osobina, jer druge umanjuje. Zadovoljan sam time što je vlast bila čestita i što nije uzimala ono što joj ne pripada. Što ljudi nisu punili svoje džepove, što odvjetnici poput Čeparovića i sličnih nisu dobijali te vrste poslova. Krešaka je bilo. Pravosudnih raspleta nema jer nije bilo ni postupaka. Dvoje ljudi iz mog užeg kruga je nastradalo pravosudno u nevjerojatnim okolnostima. Mislim, to je nešto za što bih dao, ne znam šta bi dao, bubreg. Da naprosto u postupku nije utvrđeno. Vodili smo zemlju u užasno teškom stanju, bez novaca, i u takvim okolnostima osigurali smo plaće. Prosvjeda sindikata nije bilo, nisam ih kupio, nisam ih imao, niti to radim. Dakle, zemlja je bila u jednom grču svjesna da se neke stvari moraju promijeniti. Riješio sam fiskalizaciju u prvih godinu dana, najveći projekt uvođenja reda u javne financije, gdje je sve mjereno, nadzirano 24 sata u realnom vremenu i na kraju se obračunavao, ali lukavstvom i silom s bankama i sa onim dijelom banaka koji je hrvatske ljude, zahvaljujući i mnoge hrvatske obitelji, tisuće hrvatskih obitelji, doveo u odnos ropstva hladnom, ono proračunatom, pokvarenom logikom i praksom, bez da su nadležni na to reagirali na vrijeme kad su mogli. Reagirao sam ja i par mojih suradnika. Uvijek se na kraju i u demokraciji sve svodi na naslov onog filma sa Jack Nicholsonom, Few Good Men or Women, malo dobrih ljudi.